Nemojte vi sad tu nešto sumnju u nekoj konfrontaciji, premijer i ja, jer to oko toga nismo. To je dobra stvar, mislim to je prilika za građane da upišu te narodne obveznice, mislim da je to dobro da se nešto i zaradi, jasno mi je to, međutim ja odluku nisam promijenio, sad sam se još dodatno konzultirao i sa suprugom i naša konačna odluka je glasovali smo doma da neću u to uložiti, zato ga to je osobni stav moje obitelji, ali ponavljam, to je dobra stvar i premijer je bio u pravu, to je nešto što je prilika za sve građane i vjerujem da će se građani tome odazvati, kao i naravno drugi ministri, nećemo svi budi jedan, tudi svi, tako da to je stvar osobne odluke. Znači svi ministri se moraju konzultirati sa suprugama oko investicije? Pa to je Primorac najavio onaj dan na tisku, onda će se on prvi konzultirati. Ja nisam imao namjeru, ali onda kad sam vidio da je on, onda mora nije. Dobro, sad malo ipak ozbiljnije.